Pučani nisu sretni zbog činjenice da Ruža Tomašić, koja se u Europarlamentu nije pridružila njima već europskim konzervativcima, ide s HDZ-om na zajedničku listu za euroizbore. Katarina, kako će biti skrojena koalicijska lista u kojoj je osim toga bilo sporno i tko će biti bolje pozicioniran, Ruža Tomašić ili HSS-ova Marijana Petir? Od prekrajanja liste najviše koristi imat će HSS-ovka Marijana Petir. Ruža Tomašić je popustila, uvjerena da će nju birači pronaći na kojem god ona mjestu bila na listi. Dozvolila je da ispred nje na listi bude HSS-ovka Marijana Petir. A predsjednik HDZ-a Tomislav Karamarko, vrativši se iz Dublina sa velikog kongresa europskih pučana, demantirao je medijske napise da su pučani navodno nezadovoljni što će na njegovoj listi uopće i biti Ruža Tomašić. Više u prilogu. Predsjednik HDZ-a i službeno potvrđuje. Gospođa Tomašić će biti na našoj listi, na zajedničkoj koalicijskoj listi. Ovih dana je upravo dogovoreno i sa HSP-om Ante Starčević i sa HSS-om. Za europske pučane, tvrdi Karamarko, kandidatura predsjednice Pravaša na HDZ-ovoj listi ni u jednom trenutku nije bila sporna. Jedna izmišljena priča koja bi trebala štetiti Hrvatskoj demokratskoj zajednici, prikazati Hrvatsku demokratsku zajednicu drugačiju od onog kako ona zapravo jest, prikazati kao stranku koja ne pripada obitelji pučki stranaka. Mi smo sad u Dublinu bili dva dana, imali smo vrlo dobre, konstruktivne, rekao bih i ugodne razgovore sa mnogim čelnicima pučki stranaka, pa i sa samim gospodinom Dolom. Bilo je zanimljivo koliko su se mediji brinuli za zdravlje HDZ-a i Tomislava Karamarka. Nije bilo od europskih pučana traženo ono što su naši mediji toliko razvlačili i toliko imputirali. Ne razvlači više ni Ruža Tomašić pitanje poretka na listi. Ja ne bih voljela da sam ja kamen smutnje. Ja sam o tome razmišljala cijeli tjedan dana. Da sutra netko kaže evo koalicija nije uspjela, evo pokazuje se pravo lice, svi političari drže do sebe, ego je preveliki. Pa je smirivši ego popustila. Ispred nje na petom mjestu bit će niže rangirana HSS-ovka.